Danas radimo jedan mali posloževnik sa jako lijepim motivom i na jako jednostavan način. Kao što vidite, repromaterijal je savršen, ivice su zakucane, znači nisu samo zalijepljene, samim tim je sve čvršće. I za početak ćemo da uzmemo ubrus i da ga ovako iscepkamo. Možete da ga sitnije cepkate, možete krupnije, kako god, bitno je ovako da imamo ove komadiće. Zatim uzmete ljepilo za dekupaž ili ti drvofix ili lak, već što koristite. I krećete, nanosite deblji sloj na podlogu, zatim uzimate papir i lijepite ga. Obmotat ćemo cijeli posložavnik iz polja i iznutra sa ovako ovim papirom i to ću ostaviti da se dobro osuši. Repromaterijal koji koristim možete naći kod Slobodana Simića. U prethodnom mom videu imate otvaranje njegovog repromaterijala, tu vam se nalaze i kontakt podaci, tako da ga možete kontaktirati kako biste naručili koliko nešto želite. A ja ću sada ovako da izlijepim sve ovo. Znači, lak nanosimo i ispod i preko ubrusa, praveći tako dobar reljef da nam ostane, jer ćemo posle sve to da sjenčimo, pa da bi to sve moglo fino da se istakne. Znači, nanosim ispod, nanosim preko, ovako lijepo to utrljavam. Dodajem onako nasumično, bez nekog sad ne znam preciznog reda, kako bi šare posle bile ljepše. I znači, kao što sam već rekla, to ćemo da uradimo i sa unutrašnje strane i sa spoljne strane ovog posložavnika. Sljedeći korak radimo tek kad se ovo dobro osuši. Možete da sušite sa fenom, ali sam više volim kad se radi ova tehnika da se ostavi prirodno da se osuši, jer je tad zapravo najbolje i onda svi bolje i patina sve se posle mnogo ljepše primi. Tako da evo kako ovo moje trenutno izgleda dok je u fazi rada. Malo je vremena trebalo dok se sve ovo ovako oblijepilo, ali opet mislim da će za rezultat i vrijediti. Tako da dok ja sad ovo sve fino ovako nalijepim, vi možete već da zapratite kanal ukoliko već ne pratite. I evo pogledajte kako izgleda to kada se osušilo. Ne liči ni na što, ali će da zaliči polako. Sad uzmemo crnu boju akrilnu, ja ću koristiti Alhambra Art akrilne boje, vi koristite crnu koju imate. I farbam sve sa ovom bojom, znači stranice sa unutrašnje i vanjske strane, a dno sa spoljne strane, a unutrašnje ćemo motiv da lijepimo tako da će ona da ostane neofarbana. Evo ovako. Znači ovo je sad zapravo najteži dio posla smo odradili, to je bilo sve ovo izlijepiti i sad idemo lagano. Evo da vidite kako to izgleda kada smo ga ofarbali skroz u crnu boju. Reljef se već vidi, ali će mnogo ljepše da se vidi kad se to istakne sad sa voskom. Koristit ću Dorin zlatni vosak 6136 nijansu, zato što je svjetlija nijansa zlatnog od onog green koji inače koristim. I ova mi zlatna više odgovara uz motiv koji ću da koristim. E, pogledajte vi sad kako to lijepo ostaje, kako lijep trag ostaje. Znači, ja mnogo volim ovu tehniku i zaista uživam da je radim i na kutijama i na posložavnicima, na čašama, na apsolutno svemu. Bude baš onako savršena. Na ovaj način ćemo da uradimo i sa unutrašnje strane i sa spoljne strane. E sad, dok ja ovo budem radila, pišite mi u komentaru da li vi radite ovu tehniku i da li vam se dopada. I naravno, opet kažem, ukoliko još uvijek niste, zapratite moj kanal Znak podrške. A ja sam sigurna da moji tutoriali vama puno znaju da budu korisni. Evo kako to izgleda sa svih strana kada smo odradili ovaj, da kažem, veći dio posla. I naravno, sada motiv. Motiv sam našla na Pinterestu i oduševila se kad sam ga vidjela. Tako da sam već odmah u glavi imala način kako ću ja to da odradim. I idemo standardno lijepljenje motiva. Nanesem lak preko cijelog posložavnika. Tačno vidite ovdje kako prelazim četkicom, gdje je pređeno, gdje nije. I motiv lijepim dio po dio, znači naslonim ivice i onda sa karticom istiskam vazduh i na taj način ga ravnam kako ne bih imala nabora. Umeđu vremenu kad ovako radite, samo radite polako, izlazi vam više kljepila, znači iznosim ga ovako i usput ću sad da prelakiram sve i ovo će biti prvi sloj laka koji ću da stavim na posložavnik. I evo pogledajte kako sve to izgleda kada je prelakirano, znači cijeli posložavnik je prelakiran sada. Sljedeći korak je konturisanje ovog motiva, naravno koristit ću opet zlatnu nijansu, ista nijansa kao vosak koji sam koristila. I sa ovim ću sada da iscrtam ovako svaki ovaj listić kako bi motiv dobio onaj lijepi efekat i zapravo kako bi bio malo drugačiji od svih drugih. I kako ne bi to bilo samo onako zalijepljeno sa oštampano i zalijepljeno. Tako da ovo je jedan od načina na koji, da kažem, na dosta jednostavan način kako možete da uljepšate predmet. Evo pogledajte ovo.
E da, jedna mala novina na mom kanalu je to da možete sada i da se učlanite na moj kanal. Članarina se plaća 200 dinara mjesečno, što je zaista smiješan iznos. A recimo, imat ćete određene benefite koji nemaju članovi koji su samo subscribe-ovani. Tako da ukoliko želite, izvolite. Mi smo istačkali ovdje ivice sa istom konturom, a zatim ću sada da koristim šablon koji možete naći kod Katarine Uzelac i koristit ću zlatnu reljef pastu, kadencinu. Ovo je klasično zlato, kako bi sve ovo ljepše iskombinovala, odnosno kako bi malo eto, dodali čari na ove ivice, odnosno stranice. I evo, jako jednostavno zapunjavanje šablona. Pasta je naravno savršena, šablon savršen, tako da ni rezultat ne može da bude drugačiji. I pogledajte kako izgleda moj posložavnik za danas. Pišite mi da li vam se dopada, kako vam se sviđa, da li biste uradili nešto drugačije, a mi se družimo opet uskoro. Toliko od mene za ovo naše druženje.